Ni narod Boži jesmo sad, jer sam Bog grijehe oprosti, proslavljamo ga uvijek radi, Bog ove divne milosti. Dojte sad pred Boga svog i slavite ga vjerni svi, jer on je Gospod i naš Bog, od vijeka i vječnosti. Zatjevajmo Isusu, to divno jedno stvori nas, dovode svome vidjelu i dade mir i vječni stan. Zaslali se pijano, ja i mojih nekoliko milijuna učenika, braća i sestara, se radujemo, to u Kristovom hramu pjesme pjevamo, pa s nama se raduje Bog, Isus Hrist, svi svemirski anđeli i svi svemirski svjetovi. Pošli Bože Duha Svetog na usrdnu molitvu, da nas čuva sudom zloga, da nas bude branicu. Luta sam po tamnoj noći, opterećen grijehom zlim, ti mi budi u pomoći, prosvjetli me ti sasvim. Ti si mene prosvjetlio, dao divne svjetlosti, srce si mi utješio, dao divne radosti. O Isuse milioni, tebe traže dan i noć, pa si će ljudim dođi duhom svojim u pomoć. Kako je predivan hram, gdje tvoj narod slavite, odaj da ga posjetim često, da je samo blagoslove sve izlivaš na sve koji rad u vjerno traže se svakav. Matila čula, muna luče mane, ujala čali se čare, od blagonom podolazi u hram tvoj, da te slavi Isuse, da toga blagoslov izljevaš, liječiš mu bolesti sve, ti mu uklišiš molbice sve, taj tvojim putem Isuse, radosnom srcem hodiće. Ti si naš štit i sunce pravde Isuse, izvor ljubavi žednima, ti si nam vrelo sreće prave i divna plata vjernima. U hramu tvom čujemo mi riječi o tvojoj ljubavi, ti si nam štit sunce slave, izvor ljubavi žednima, ti si nam vrelo sreće prave i divna plata vjernima. U hramu tvom čujemo mi riječi o tvojoj ljubavi. Bože, k tebi sad dolazim i ti meni dođi sad, srce ću ti pripremiti jer u njemu žaj živiš sad. Dođi, nastani se u mom srcu Isuse, posvećujem cijelo dušu, razum srce moje sve, kao svetu i ugodnu žrtvu tebi Isuse. O, sadi svoju riječ u srce moje zauvijek, otvorite zlatni grad, vodite me u zlatni grad, veselo ću je duša gore, primjer hvalu Bogu mom. U Božjoj prisutnosti, od Božje prisutnosti, nema veće radosti. Bože, k tebi sad dolazim i ti meni dođi sad, srce ću ti pripremiti, jer u njemu živi sad. Dođi na stanice, imam srcu ići se. Dragi Bože, u tvom hramu nekoliko milijuna tvojih, mojih učenika, braća i sestara, se radujemo što u tvome hramu pjesme pjevamo. Ti nas liječi u tvom hramu,
daj nam silu svoga duha. Izliječi sve bolesne i utješi sve žalostne. Na lune i mesaze, u marice i čalija. Dragi Bože, narod svoj, kupio se u tvoj hram, da ti dade srce svoje, oživljuj ga riječi svojoj. Ti oživljuj i osnaži, nasred licem tvojim sad, izli rijeke blagoslova, ne daj mjesta duhu zlom. Tvori svima srce novo, dragom duha riječi svojom. O Bože, ti pomozi po milosti sluzi svom, putred nama ti rasvijetli, vodi svakog riječu svojom. Kako je prekrasan hram, Bože, na sil svoj na silama, rasvijetli ga u slavi svojoj, na radost vjerima. U tvoj hram, Bože moj, duša mi želi spoć, da tebi pjesme pjeva i moli dan i noć. O Bože, samo želim bit na pragu hrama tvoj, ne traži mjesta niti si, ko ta se svijeta zvoj. Oti tebe, Hriste, što bilo bi dao za mene i moje grijehe pomio. Ne usporedi ti mi, Hriste, stvorenje sve gleda na tebe, a ti se brineš za potrebe. Zato ruke podižem, podižem svoj glas, iznad svega uzdižem time. Tvoja je ljubav došla da spasi me. Tvojoj riječi vjerujem, vjerujem u Krist, vjerujem u krv prolivenu na Golgoti, u milost svoju Isuse. Duh tvoj sada je, Hriste, na meni i liječi me i mijenja me. Duh tvoj sada je, Hriste, na meni i liječi nas i mijenja nas. Ma kula, kula, kaline, kaline. Slavan je i svet hram, je tvoj narod, molim se, daj da ga posjetim često, da te slavim Isuse. Tu me više svijet ne diram, živim samo Bogu svom. Tu nalazim raj svog mira, radost pravu srcu mom. Tu ja slušam divne pjesme, krasne kao rajski glas. Kad zadrti srce moje, riječi me ohrabri su kraj. A kad prođe vrijeme jada, i ti dođe Hriste moj, jer ću onda ja ću dati, da ti pjevam slav svoj. Više ljubavi, više moći, i tebe u Hriste u životu mom. Slavit ću te ja svi srce svojim, slavit ću te ja svim dušom svojom, jer ti si moj Bog. Mali marice, kari kalima, uvalice, ila čula, mali kuma, luča muna. Kaka kula, kaka lama, kalaka mali kudara, luča mano, luča gara. Krvlju svojom, Hriste naš, ruko grijeha sa nas vuči, kao svoje danas nas, svoju pravdu nam obuči. Tvoja milost će nam bit vječni štit, svijetli nam kroz ovaj svijet, svjetlom svoje milosti i upravljaj vjere lijek. U nebeske radosti neko zvanja svjetne vijek za uvijek. Kroz ljubavi svoje žar neka sva djela sva izgore, daj nam ove volje dar i na svake nove zore. Da bi ovaj život nam uvijek bio pravi, neka tvoja ljubav sada, Hriste, kao kiša na nas pada, da nas liječi od svih bolesti jada. Daj nam snagu duha svog,
Zoro je prešla vesamo, gdje ljepoti nema kraja. Poši ovog jutra nama, zrake i svog glasnog grada. Nek protjera svoja noć, našu noć, našu ilašu da male. Da svi tiho, milioni moji učenika, braće i sestara, svi tiho slušajte, za Božju riječ, za tiho sve tiho, jer Isus Bog je tu, tiho pristupite svom Bogu. Za tiho sve tiho, to Božji je hram, gdje narod dolazi Bogu svom. Za tiho sve tiho, molite se svi. Tu su sad svi prisutni, Bog, Isus, nebeski anđeli i svi svemirski svjetovi. Sa tiho sve tiho, pred nama je Krist, sve tiho sve tiho, jer Isus liječi i blagosilja sve nas. Sa tiho, pred nama je Krist, sve tiho, jer Isus liječi i blagosilja nas. Maluma, sire male, i marine, sire ma, uva sire lice čaru, uva lama sami čan, je gala sire ana, uva sama sabira, uva sare, larine. Nebeski svod svjetovi svi, i bezbroj svijeda stižu glas, natvori Bog svemoćni i upravlja s nama, vodi nas. Na vječnom putu sunce tam otkriva Božju silu nam, javlja po svoj zemlji toj, to sve čini Bog moj. Kad sve pokrije mrak tamni, da šalje svjetlo tjeće zvijez, te lijepo mogu vidjeti prekrasni zvijezda divni red. Planete pratio te sve i meteore bezbrojne, što objavlju s puta svog, su slavu Boga nebeskog. Zajedno s njima i mi sad slavimo Boga Bože tvoju moć i srce tebi dajemo, jer si ti s nama dan i noć. To primi naš pozdrav Bože, za dobra tvoja velik broj, jer više no što molimo, od tebe Bože primimo. Malina, malina, ima čero, ima tjeli, ima i samba, ima tjeli, tjeli. Kad se utišne, svaka nota je tada slišna. Darovat želim ti nešto dostojno, drago srcu svom. Ja pjesmu pjevam ti Bože, ali to nije sve. Ti želiš mnogo više, najbolje poznaješ me. Duboko pronićeš Bože u srce moje, gledaš u srce moje. U srce slavljanja vraćam se, jer sve tebi pripada. Slava i čast, Isuse. Žao mi je za moju sebičnost, jer u tebi mi je sve, ti si mi sve, dragi Isuse. Matima, luma kula, luča muna, luča runa, luma peru, luma lina. Daj ti srce i svoj život, o Kriste moje, dobro sve, jer ti si za me dao život, krv svoju da otkupiš me, ti me izbavi od propasti. Zato ti hvala u vječnosti, dajem ti srce i svoj život, o Kriste moje dobro sve, jer ti si za me dao život, src svoju da okupiš me, ti me izbavi od bolesti i propasti, zato te hvala u vječnosti. Ja uzvisujem ljubav Božju, koja u Kristu se otkri, predajem se Kristu na volju, jer me od grijeha i bolesti izliječi. To mjesto da ugađam sebi, sam se predajem Kristu ja. Slava imenu Isusovom, koji je izvor ljubavi, od njega teče voda živa, za kojom čeznu bolesni i vjerni svi, da gasjeti njome žve svoju, slave Boga u vječnom Bogu broju. Mali mati, mali mati,
Zlatine, lime, kama, marine. Isuće nas Bogu vodit svom, ko braću i sestre u svoj zlatni dom, i vjetni život daće nam, i zvijezda sjaj, i slavu znam. Ko čovjek ovdje Isus bio je, sada na nebu kraljuje, da bi mu ravni bili mi, na zemlji i na nebu svi. U ime Boga dođe nam, da nas spasi i uči sam, blag nas riječi vodi on, ko vjerni pastir u svoj zlatni dom. S neba je nama došao Krist, donijevši svjetlost među nas, na našem putu svijetli zrak, te istine Božje znak. Bogu podižem svoje pjesme i molitve, jer vodi me Isus moj. Velik je to dan radosti, to pjevajmo Isusu sada svi. Marine, sila, marine, sila, sila, uma, marine, marina, marine, marina. Dojte i slušajte Božju riječ i te saznajte da je ovdje mudrost sva, istina put vidjela. Draga Božja Biblija tu na zemlji već, pratiš me kroz vrijeme milosti, moja radost svaki ti, putem krasne vječnosti. Pregledaj Bibliju, to sveto pismo, kraljstvo Krista jednog već, traži poznanje prave nauke, pazi što kaže Božja riječ. Pregledaj riječ, Bog zapovjeda, kuća na vrata Božja sada, radom krasta grijehe sve. Pregledaj Bibliju, to sveto pismo, drž se prave staze već, da možeš stići do zlatnog grada, čini što kaže Božja riječ. Pregledaj Bibliju, to sveto pismo, drž se prave staze već. Pregledaj pismo, to sveto pismo, pa će ti snage nove steći. Ljubavi vode i grešne i bolesne ka Kristu, čini što kaže Božja riječ. Draga Božja Biblija, tu na zemlji već, pratiš me kroz vrijeme milosti, moja radost spasi ti, putem krasne vječnosti. Tu je izvor znanja sveg, jer sa riječi Gospod Bog poučava slabe nas i grešnjima pruža spas. Ova draga Božja riječ svjetlina na zemlji već, koga ona vodi taj, nikad neće propast naj. Ta draga Biblija vodi tebe uvijek, kroz patnje i žalosti i bolesti, u nebeski i zlatni dom. Riječi svih svetog pisma znaj, javlja Božju ljubav, jača vjeru, tješi nad, daje život, vječni spas. Malino, malino. O riječi Božja Biblija premalo cijenjena, postavi tebe temeljom svog vječnog spasenja. Moj si najljepši dar i vođa svjetlosti, da mogu rodit pravi rod o Božjoj milosti. Kriste, pomozi mi da u tebe slijedim sad i ogledalu riječi daj, da te gledam svakad. Nun, na izmaku radnih dana, punih truda nevolje, u petak zađe sunce, do subote zađe sunce, Bog liječi sve umorne, krijepi sve bolesne i liječi sve bolesne. Odmor Boži je od petka zađe sunce, do subote zađe sunce, kao zvijezda to nam sja, mir i utjehu nam daje, svakom ko to slavi znam. Bog po premudrosti svojom dade odmor u petak da zađe sunce, do subote da zađe sunce, da čovjek po volji Božoj odmara se i Bog liječi sve bolesti u taj dan. Šest dana da vrijedno radi za potrebe tijela svog, a sedmi dan da slavi Boga svoga velikog. Prvi dan posvećen nije, nego sedmi subota, ako uči riječ Božja, to je odmor blažen dan. Prvi dan posvećen nije, nego je posvećen dan u petak kad zađe sunce, do subote kad zađe sunce. Tako uči riječ Božja, to je odmor blaženi, nebo zemlja mogu proći, ali riječ
Božja ne, a kad sve to jednom prođe, njegov zakon ostaće. Novi ljudi drsko gaze, ono što odredi Bog, jer na zapovjed ne paze, koja je pečeć vječnog Boga. Ali ja ću, Hriste blagi, vratit moju nogu gled, neću gazit odmah travi uspostavljen od tebe. U petak, kad zađe sunce, do subote, kad zađe sunce, ti izdjevaš, Hriste blagoslov, liječi sve bolesne i daj nas mir svoj. Već je Adam u Edemu slavio od petka do zalaska sunca, do subote do zalaska sunca taj dan. I u vrijeme patrijarha on je bio poštovan. Marule, čaluma, uma. Krist pavao, učenici slavili su taj dan i ko njima danas slijedi, doći će u zlatni grad. Marule, matile, čaline, uvakina, uma, čaralu, pomale, najne, uvakine, sati, vrati, vrati, svjetlo razbire noć, radujem se ja, jer me ti Bože prosvjetio. Tada milost tvoja Bože, koja liječi nas, kiša u pustinji. Tada milost tvoja Bože, koja liječi nas, kiša u pustinji. Ti okrećeš Bože bolest i žalost u radost, ti okrećeš plakanje u plet. Ruka podiže me tvoja, stojim pred tobom ja Bože, slava ispunja me. Uživam u pjesmama. Tvojom rukom svaki dah moj čuvaš, Hriste, tvojim pogledom tješiš me, Hriste, i liječiš me. Preko krajeva zemlje, do dubina srca moga, tvoja milost i moć videće. U naručje me, Hriste, sol moje zoveš, dok me prate anđeli, i ruku ljubavi na me izdjevaš. I ruku ljubavi pružaš mi, tebi ja srcaću do tebe ne idim. Al ne svojom snagom i silom jakom i dukom svojim, tebi ja trpam sve ti istina, odaj mi da živim u slavi svog imena. Na kula, kura, mula, leke, kura, pali, kura, kura, pale, kamarina, nime, lime, Da mi vrijede, prijatelji, ljubav, blago, bogatstvo moje sve, ništa ovo sve ne vrijedi, Hriste, bez tebe. Ko bi treba meni bio, trpim kao ti. Ko bi mene čuva vjerno, u opasnosti. Za sam svijet ja ne bi dao, Hrista mog, on je za me sve predao, pa i život svoj. Tebe stok se drži, Hriste, već na svijetu tom, dok me ne pozove sebi u svoj zlatni brom. Samo ti, samo ti, Hriste, moj ćeš uvijek ostati. Samo ti, samo ti, moj ćeš ostati. To mi vrijedje, prijatelji, ljubav, bogatstvo moje sve. Ništa ovo ne vrijedi, Hriste, bez tebe. Drugo si tebe, Hriste, ja ne želim sad. I na nebu gore samo tvoj ću biti rad. Sa Isusom ja ću rado poći, samo s njim sam uvijek siguran. Pravi put i ciljom zna samo svakoj duši spasenje on dan. Šuma polje ne more dan noću, ja sigurno slijedim Krista svog. Da me on ne vodi svojom rukom, nikad ne bi stigao u zlatni dom. Kada legnem, pored mene staje dan uvijek, branitelje moj, na rastuću savjet svoj mi daje.
Ružni puter štati pruža svoj, niću biti dok ne dođe doba. Dan u njemu zase kratak sam, a kad me probudi groba. Još ću njegov biti izabran. Dragi Kriste, u tvom hramu, ja i mojih nekoliko milijuna učenika, braće i sestara, te molimo, živom vodom nas napoji i izliječi sve bolesne. Ti nas liječi, liječu svojoj, jesi ti Bog i spasitelj naš. Ti nas liječi, liječu svojoj, daj da budem sluga svoj, daj mi silu svoga duha, da ti pjevam pjesmu novi, život novi mi daruj, miru i milost, blagoslov. Na mahu glasunem, line, line, mamo, mazra na lima, line, u maturi, sam, sam, nijeka ne ula, mile. Može li ljepše biti i blaženije kad, nek život Bogu dati, u vjeri žije sad. Još tu smo bliže Bogu, živimo tako svi, ko da ga očom našim gledamo radosni. O kad kada šute usta, srce se moli zna, sve misli nam putljeću do zlatnog grada Kristova. Milošću Božjom svetom, krijepi nas svaki odmah, jer kroz nju svi mamo da nam je Isus spasitelj. Tu spremamo se mirno, za sretan čas nam taj, kad će nas Isus poveć u svoj zlatni grad. A šta će biti dalje, sad njeba shvatamo, bit će nam kao u snu, kad slavu vidimo. Zavuta lije, lije, marice, lije, ta, ima luna, nebija. Ti si moćan, sveti ti, ne pobjedi u svojoj sili. Ti si Hriste uskrsnućen, pobjedio silu smrti. Aleluja, radujemo se, kralju kuću, malima, njede. Eto, rade, eto, govore, a to je. Eri, kala, a ovo, lako samo, ovo samo. Ti si nade moje rajski svijet, za tobom i duša tebe živa, za tebe ću rado ja umrijet. Ti si za me rado život dao i vodio za me ljuti boj, koji bi za to nemaran ostao. Kad sve pobivaš vinograd svoj, za te živim, za te ću umrijeti, tu ti želiš ja ću rado poj. Da bi mogao rodove donijeti, prije nego zemljom ne ovladamo noć. Složno, braćo, sestro, radimo za Krista i za njega trudimo se svi. Do onoga blaženoga časa, kad u zlatni grad se uznesemo mi. Mulari, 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 Bože, nekoliko milijuna mojih učenika, braće i sestara, blagoslovi snagom svoje milosti i mrtvima uslijed grijeha moj života povrati. Sakupi pastiru moj izgubljene u hram svoj.
Mi smo slabi sve do sada, Hriste. Svoju snagu daruj nam. Od grijeha nas izbavi. Od bolesti izliječi. Po velikoj milosti. Jer kod tebi moli se. Milost i mir primiće. Na mali red, u mati ulan. Evo časa krasno kad u hram Boži stupimo. Da molitve preko Hrista Bogu uputimo. Bože, usliši nas ti i sve nas blagoslovi i izliječi. Malura, mučarula, domaćerom, i nekire, i marine, i marine. Vodi mene, Hriste, svijeta grešnog, gdje sad vlada strah, bolesti jad, poslije strašne noći smrtne, gore u svoj zlatni grad. Pjesne čuti u radosti, pjevati u vječnosti tam, kroz pustinju zemlje ove, ti me vodi, Hriste moj, živu vodu, svježu pašu, daj mi duši ti radost. Spasitelju, spasitelju, ti si zaklon, budi moj, vodi me, o dragi Bože, kroz pustinju zemlje ove. Jer sam slab putnik, slab bez tebe, svojom snagom krijepi me, i sa manom, i sa manom, hrani me u pustinji. Nalive, kuća rula, malive, kuća lera, maline, lije, kala, maline, maline. Galeja, galeja, svjedočite ti do vijeka, da Isus je na moru svom, govorio je rodu svom. Galeja, galeja, pjesma je najmilija, i neće proći u svijetu znaj, dokle god traje sunca sjaj. Na jezeru omiljenom, prostor Isus u brodiću svom, a skupljeni na obali, mnoga su čudesa gledali, tu liječio je bolesne sve. Otvara je oči slijepima, podizao je nepokretne, liječio je gubave, tješio je žalostne, tu je čunija i čudesa, i zato ga slavi zemlja sva. Ma kula, kura, mina, liče čila, kira, lina, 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 upala ne, lina, kula, lina, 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 lina. Gosti i stranci smo na zemlji tu i čekamo nas da dođemo u zlatni grad. Tu samo smo u prolazu, na nebu naš je zlatni dom. Na zemlji sad još živimo, u zlatni grad svi težimo. Skoro će doći Isus kralj, u bolji svijet, u zlatni grad, obeće nas. Nas ne privlači ovaj svijet, ni grešne želje, ni bogatstvo njegovo, jer sve to Bogu mrsko je, on za nas prema zlatni dom. Tako je nekad izveo Bog iz Egipta narod svoj i odveo ga u Kanan, gdje spremio mu je dom. Ali nećemo da vićemo, ko Izrael na Boga svog, trpljivo čekat hoćemo dolazak Hrista ljubljenog. Samo nećemo gosti biti u divnom zlatnom gradu nebeskom, kada se sretno vratimo u davno izgubljen zlatni dom. Na luna, na divjeti rad, u vaša malije, u čamare, u čamane, u mačare, u mačare, u čaruma, kočarina, Kalire, karacina, prerije, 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 prerije. Ja i nekoliko miliona mojih učeni
vjernika, braće i sestara koje Isus izliječio od bolesti, radujemo se tom Kristovom hramu, pjesme pjevamo. A s nama se raduje i Bog, Isus Krist, svi nebeski anđeli i svi svemirski svjetovi. A ima i za file, ima file karabine, ima čare filišane, ima čare filišane, ima čačaru lakšane, ima leno čaramane, ima line. Živog Isusa slavim, živog Isusa slavim, On je uskrsnuo i On živi za uvijek, On je uskrsnuo i živi, zato slavimo ga. On je na tronu nebeskom, svojom silom uzdižete, raduj se, u Bogu svojom slavi se, gledaj Krista, ne boj se, Isus moli za tebe, jer On uvijek isti je. On je na tronu nebeskom, iako je mrak oko tebe, i problemi i bolesti te okruže, ti ne vidiš nigdje izlaz, zate nebo tamno je. Znaj da možeš prići Bogu kroz krv Kristovu, On probleme se rješava, jer je u zlatnom gradu nebeskom. Isus uzde tvoje bolesti i sve tvoje slabosti, kada proli krv na križu, silu grijeha uništi. On je moćni lavih ljude, Sin je prvorođeni, On je vladar svih vladara, On je Bog svemogući. Isus izliječi tvoju bolest i sve tvoje slabosti, kada proli krv na križu, silu grijeha uništi. On je moćni lavih ljude, Sin je prvorođeni, On je vladar svih vladara, On je Bog svemogući. Mama, mama, ima sile, ima luna, ima sile, ima sile, ima sile. Tebi Bože dolazim sa svojih nekoliko milijuna učenika, braće i sestara, i srce dajemo tebi mi. Svojom milošću dotakni nas, Bože, sve sada. Bože, otkrivamo ti svoje bolesti i slabosti, a ti ih otklanjaš snagom svoje ljubavi. Privuci, Bože, mene šamana i mojih nekoliko milijuna učenika, braće i sestara, i drži nas na svom krilu. Vodi nas u zlatni grad, jesi ti. Želimo se poput toga vinuti i s tobom, Bože, letjeti. Svog duga slijediti, nagon svoje ljubavi. Privuci, Bože, mene šamana i mojih nekoliko milijuna učenika, braće i sestara, i drži nas na svom kriju. Vodi nas u zlatni grad, jesi ti. Želimo se poput orla vinuti i s tobom, Bože, letjeti. Svog duga slijediti, nagon svoje ljubavi. Bože, čini sad veoc lica mog, da ja mogu vidjeti lice mu lice, obnovi živo moj da mogu živjeti, svaki dan se ljubavno, nagon svoje ljubavi. Privuci, Bože, mene šamana i mojih nekoliko milijuna učenika, braće i sestara, i drži nas u svom krilu, vodi nas u zlatni grad, gdje si ti? Želimo se poput orla vinuti i s tobom, Bože, letjeti, svog duka slijediti, nagon svoje ljubavi. Ima fila, ima fila, ima leno, ima lina, ima lene. Strasna oluja je se nadvila, valovi već prijeće svud, i nebo oblati se strasno, strah grozni ispunja srce. Zar ćeš dopustiti, Bože, da propadnemo sad? Svakog trenutka to može biti, pomozi nam, Bože, sad. Vjetar i more čuju Božji glas, reče Isus, ako i bjesne valovi zli, i ljudi, i zvijeri, i vragovi svi, siguran je brod kada Isus, kao kralj na silama pored nas, jer sve mora biti po volji Božjoj. Čak i more šuti, jer sve mora biti po volji Božjoj. O Hriste, sav sam uznemiren, ja danas prizivam te,
U svijetu vrijeđam progonjeni predren, molim te utješi me. O Kriste, sav sam uznemiren, ja danas prizivam te. U svijetu vrijeđan, prezren, progonjen, molim te, utješi me. Oluje teški kušanja, prijete mi svaki dan, to je brod moj na moru života, samo s tobom siguran. Kriste, oluja prestaje i umiri se grozni mir, i zvijezde mi opet sjaje, uživam sad rajski mir. Više ne Isuse dragi, samo me ostavljaj tu, odvedi me u zlatni grad, radost svoju vječnicu. Kriste vladar svih vladara, slava aleluja, gospodar je gospodara, slava aleluja, slava kralju Isusu, Isus kralje mira, slava aleluja, Isus kralje mira, slava aleluja, slava kralju Isusu. Blagoslovljeno ime Božje, on je slave gospodin, on je Bog, ruke podignimo, sada zajedno, blagoslovljen je Bog, blagoslovljen je Bog, blagoslovljen je sada naš Bog. Ja i moji nekoliko milijuna učenika, braće i sestara, se sada radujemo, to u Kristovom hramu pjesme pjevamo, a s nama se raduje Bog, Isus Krist, svi svemirski svjetovi i svi nebeski anđeli. Na luna, ima tvarem, ima tvore, ima tvire, ima vire, ima tvama, ima tvama, ima tvare. Kroz krv Isusovu siguran i slobodan sam da mogu proći cijeli put Bože do tvoga zlatnog grada. Pred zlatnim gradom stojimo u tvojom prisutnosti Bože. Pred zlatnim gradom stojimo, mi smo tu da te proslavimo. Brod milosrđa plovi, brod milosrđa plovi u zlatni grad nebeski. Ko želi poći s nama, ko želi s nama poći, ne bude brzo spreman. Slava aleluja, svi na brodu pjevaju, slava aleluja, kralju Isusu. Zlatni grad je mjesto krasno, zlatni grad je mjesto krasno, tamo se nikad ne umire, tamo nema bolesti jada, tamo nema bolesti jada, niti kakve nevolje. Slava aleluja, svi na brodu pjevaju, slava aleluja, kralju Isusu. Djeca su vrata gore, stakleno je gore more, stakleno je gore more, samo je na zlatni grad. Slava aleluja, svi na grobu pjevaju, slava aleluja, kralju Isusu. Isusa ću zazvati, jer on je slave dostojan, spasio me od mojih dušmana. Moj Bog živi, blagoslovljen na križ, neka Bog mog spasenja bude uz njih. Matula veća, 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 veća. Dođba sa hvalama pred Boga, u dvore njegove sa pjesmama. Stanimo u svetu prisutnost Božju, s očekivanjem u srcima. Svirajmo mu glazbalama mnogim, proslavimo ga bubnjevima. Nebo i zemlja neka slišu, pjevajte vječna je ljubav Božja. Jer je dobar Bog, jer je dobar Bog, jer je dobar Bog, milost Božja traje do vijeka. Isus Gospode, Isus Kriste iznad svakog imena, dođi poklen se Kristu sada, digni ruke svoje i proslavljaj ga. Radosno i sretno putujem ja, u zlatni grad blaženi, tihog mira, u zlatni grad obećan vjernima, kraj moga puta blag, još skoro će proć. U zbor anđela s radosnim likom pjevaju i sutret zovu me da dođem u Božji zlatni dom. Radosno svlači putno ruho ja, radosno kitanu moj zlatni grad,
ljubazne duše nalaze se znam, blažene u zlatnom zboru stan. Vršivši sretno otiđoće pre, znam da na obali očekuju me, dinom vam uku zvuči njihov glas, žuri u tebe očekuje, u zlatnom gradu Isus kraj. Blizu kod luke sidro bacam ja, radosti pun je zemlje, blažen zlatni grad. Za ovoga svijeta burno vidim tebi, Hriste ja, u tebi je život meni, u tebi je saboj nad. Kad mi duša tvoju hoće i kad me umor seže, tebi Hriste pogled izvim, nebeski sveta kraju. Kad me tuga i bolest sve dobuzme, mili Hriste hvala ti, tvoje riječi hrabre dušu, novi pole daj mi. I kad me bolest savlada, u nevolji teškoj soli, i kada me opet hrabri, milo zvuči taj glas tvoj. I kada me bolest nadvlada, u nevolji teškoj soj. I kada me opet hrabri, milo zvuči taj glas tvoj. I kada me bolest nadvlada, u nevolji teškoj soj. I kada me opet hrabri, milo zvuči taj glas tvoj. Maku počeo da je ja ta tražim, mojoj duši sreće vir. Znam da neću nigdje naći, jer si Hriste ti moj mir. Ma kolike teškoće bile, bolest, nevolja ili jad, opet pitam tebi Hriste, tebi u tvoj zlatni grad. Zlatnom gradu mirnom kraju, srce moje teži sad, gdje nevolje i bolesti prestaju, niko ne zna za ubičaj. Zlatnom gradu slatkog mira, srce moje teži sad, teži sad. Zlatnom gradu slatkog mira. Brate, sestro, usred jada zloće, uzdajte se u Boga svog, onda su se vrši skoće, ko sve nevolje svijeta tog. Ne klonite u tamnoj noći, u Bibliju ne sumnjajte, to Bog hoće sve će doći, zato mu se sad predajte. Ne daj da te tu nadvlada, Sotonina crna noć, znaj da putem teškoće jada, sam je Isus mora proć. Ako hoćeš živjet Kristom, sad odbaci svoje jaj, slijedi Krista dušom čistom i njemu se predaj sad sam. Sad odbaci sumnju svaku i drži se Krista svoj, on ti pruža ruku jaku, da te spasi grijeha zlog. Sada dižem glas u slavljenju, jer ljubav svoju pružaš mi Bože, tvoje srce i dušu dajem ti, Bože moj. Svaki dah iz mene govori, o slobodi što je u tebi, i svim ljudima u potrebi, ja ti glasno reći da. Tvoja ljubav budi nadu meni, tvoja milost moje grijeće odnosi, tvoja riječ svaki dan objačanje, jer za mene ti si dao sve, dragi Isuse. Kad te kutnu čas taj, daj dođi da stignem u moj zlatni grad, želimo Krista vidjeti u nebu, u zlatnom gradu mom. Ovdje na zemlji tuga je bolest i jad, gore je blaženo srce uvijek zasvakat, dok ja u zlatni grad vrlo želim sad, tamo u zlatnom gradu mom. Ali pa Hriste, kako to te ti, radostan tu, radostan tu, bori se protiv grijeha i svijeta, radostan tu, radostan tu. Ljubim braću i sestre u Hristu, očekujem Hriste tvoj dolazak, gledam u vjeri, tam u zlatni grad, radostan tu, radostan tu. Sretan još ovdje, sretan i gore, ti sam sasvim zadovoljan, kad imam tebe, moj dragi Hriste,
tim sam sasvim zadovoljan. U tuzi stradanju sa radostom, blažen kad umriš i odem sam. Krista mi je života smrt dobitak, tim sam sasvim zadovoljan. Marina, Martire, Marino, Ima Kama, Ima Bacale, Ima Marina, Ima Kila, Ima Kama, Marina. Prekrasni zlatni grade, blaženo mjesto si ti, bolesno u srcu pružaš, mele lijekovi. Prekrasni zlatni grade, pitam se u tvoj hram, i često tu pjevan i mislim, o blaženom miru tvom. Dugo već za tobom čezme, moj zlatni grade, vodi me uz moj grad uvišen, dragi Isuse. Samo je prijesto Krista moj, sretna su srca sva, i novom pjesmom kroz vjetlo ti hvale Isusa. U Bogu mir tražite, sjedinjeni učenici, braće i sestro, u ljubavi vaše plamen, ne se Kristu diže svud. Krist je glava, mi udi, on je svjetlo, socija i mi. On je učitelja, mi braća i sestre, on je naš, a njegovi smo mi. Dojte svi, ljudi Božji, obnovite zavjet svoj, obećajte Kristu našem, ljubav jednost grijehom boj. Ako nije dovoljno jak, ja lanac vaše ljubavi, Isus će ga ojačati, molite se za to svi. O Kriste, ti nam podari, te ljubavi sveti dar, da i probudi se, i probudi u nama novi žar. Plamen ljubavi raspali, da uvijedi smogu svi, da smo svi od jednog stabla, kom si jaki korijen ti. O daj da smo svi združeni, kao što si s Bogom ti, da već sad tu budemo, ludi nerazdruživi. Malima, malima, ne sudi nikad bližnjeg svog, da tebe ne osudi Bog. Ko obtužuje, sudi rad, kod Boga gubi svaki nad. Oprašta i ljubi svaki čas, kao što prašta tebi Isus. Ko siromašnih sjeća se, to dragi Bog nagradit će. Ko tu snadjeva bližnjeg svog, od svoga dobra zemaljskog, Božjih darova velik broj, primit će još na zemlji toj. A čije srce puno je optuživanja i mržnje, taj množi sebi ovdje sam, prijekor i vječne kazne stran. Na ide karadila, ni na sire ili za kino, na ime, na ono, ni na ime. Vatra tu je vatra, svijeta vatra u srcu mom, i rado ja trčim za žarom što u meni, posuda navještam riječ i spasenja. Osjećam tvoje ruka, sada Kriste na meni, ja znam da uvijek sam promijenjen i prosvjetljen. I sve dok postojim i dišem, u mom je srcu odluka, da život moj tebi pripada. Neka sve što činim tebe Kriste prosvjeda, neka sad nebeski plamen bude na meni, čujem zvuk vjetra tvoje svetosti, plodove usana svojih dajem ti, prinosi od srca žrtvu radosti. Isus nas je svojima rekao, pojte za mnom, ja joj izabrak vas, da nastavite moj svijeti posao, pojte za mnom, jer sam ja vaš spasitelj.
Ja ću uskoro u Zlatni grad poći. Moj put i stane vodi u Zlatni grad, ali rad moj tu nikad neće proći. Jer vi svi vjerno, pojte za mnom. Vjerno za njim je za spasenje ljudi, na križu on prinese život svoj. Vjerno za njim njegovog tijela udi, za mjena svoj i hrabro trudimo se. Iako grijeh i smrti bolest ko vitor guči, iako vrag put prijeti zlom, vi čujte glas, ko silno seba zvuči, ko harpe glas, stojte za Isusom. Ti što si za nas prolio krv svoju, tebe ću ovdje slijediti uvijek, protiv grijeha bolesti izdržat ću boju, do smrti ću održati tvoju riječ. Ojačaj me u času iskušenja, pomozi mi ovdje u jadu i bolesti mojom, da čujem tvoje riječi okrabljenja, jer me Kriste pozvao da pođem sa tobom. O kako da ne pođem za tobom, učitelju i vjerni, prijatelju moj, na zemlji toj u životu ovom, o Kriste ja ću biti samo tvoj. Ja u Zlatni grad samo sedim sada, i svijeta zloga u tvoj zlati dom, to kroz dolinu tuga, bolesti, smrte i jada, voli me Kriste u tvoj zlati dom. Dragi učenici, brate i sestro, pojte na rad, radite za Isusa, na tom poslu sad, jer će milost skoro proći, Isus skoro doći, da nagradi sav rad svoj, dragi moji učenici, brate i sestro. Kajte, braćo, sestre, po barijak Krista Isusa, svi vi koji želite da slijedite ga, pa da s njim zajedno, sad u teškoćama, krenemo, pobjeda će naša bit, Krist je s nama moći ti. Zato sada ko želi bližnjem pomoći, u red Kristovi vojnika, neka pristupi, da izvrši posao svoj, baš po volji Kristovoj, da bi mogao čuti glas, uđi sad u moj zlatni grad. Bog je dao zapovjet da se svijetu nosi treće anđelska vijest. Bojte se Boga ljudi, jer sud njegov dolazi. Dajte hvalu Bogu svom, slavu svom stvoritelju. On je stvorio nebo, more, zemlju, sve lijepo. Pade, pade Babilon, jer otrovnom naukom napoji sve narode, u tamu ih zavede. I zato ljudi, čujte vi, slavite vi Boži zakon svi, vjeri se ne klanjajte, njezi svi ne primajte. Zato ljudi, čujte vi, slavite vi Boži zakon svi, vjeri se ne klanjajte, njezi svi ne primajte. Boži narod mora sav u trpljenju biti prav, drža zakon Boga svog, vjeru Krista ljubljenom. Marine, ime pijen, male kadlje u ime ran, ima ono u marine, ono ime u ime, marine, vino mi ne bilo. U vinoga Boži podi na rad, nagrad će te Isus kralj, to stoji bez posla na tom svijetu još, koji u neznanju vodi život loš. Vrag radi, ne spava ko ti, noći po pšenici sije kukolj zli. Budi na pšenicom ti Boži stražar i radi u svijetu za Boži vinograd. U vinograd pođi, Isus te zove, na križu Golgote umro je za tebe. Sve dade za tebe iskupite,
zar nećeš da radiš u nekom vinogradu? Poslušaj, sada idi na rad, svoju malu žrtvu donosi mu sad. Pogleda na Krista i njegovi rana pet i pozdi da radiš u Kristo vinogradu. Zapjevajte Isusu pjesmu novu u izbavljenici svi, on dade za nas život svoj, da bi živjeli mi. U svemu nam je ugled ostavio tu, Ivanu ode krstite, pokoran zakonu. U Jordan stup Isus kralj, pokorno krstite, i koji sluša njegov glas, taj njega slijedite. U vodi će se krstiti, jer nije grijeha rob, i sve će grijehe sakraniti u taj vodeni grob. Glas neba javi da Isus, ti Boži za svakak, i ti će primit život čist, kad Krista sluša sad. Pravda je to zahtijevala da se on krsti sad, i vječno blažen bit će taj koji ga slijedi sad. Koji svačem čiju s radošćem će zeti, njima već na nebu raduje se sve. Koje Isus kralje dobro sjeme čiju, nosit će sa pjesmom svoje snopove. Nosit će sa pjesmom svoje snopove. Stinte vi u srca gdje još roda nema. Iako je korov kamen i trnje svuda, jer će neko sjeme naći dobru zemlju, pa će divnog roda donijeti tada. Čimo sina Krista, kuda na nas pošalje, čimo pa i snage, on će dati nam. Blagoslovom svojim, on će da nas prati, skupat ćemo s pjesmom, svoje smo pove. Prije no što rad završi svoj, Isus kupi vjerni mali broj. Posljednji vazdan jede s njima, u spomen svet ostavi svima. Kraj svemira, vječni sin Boži, pred njima ta se poniži. Opere noge svima on, pa čak i ljudi izdajnicu svom. Al Petar reče, nikad ti noge mi nećeš oprati. Isus mu reče, ako ne, ne traži dio od mene. Učitelje me zovete, u tom mi pravo kažete. Kako ja služim vama, tako vi činite svakad. Uglevam svima zadok sada, reče im Isus još nazad. Ispunite taj zakon nov i daću vam svoj blagoslov. I vi ste jedni drugi. Drugima noge dužni prati. A ula čire, jer on čire, ula čire, ima nare, ima nire, ima čire. To najljepše ime znamo, koji Bog daje spasenje, kroz koje nam život samo obećavao njegov glas. Isus najsvetije, Isus najmilije, neba radi nas on došao je, donio je novi nas, vječni spas. Na zemlju ovu sad, tada, na dragi spasitelj je došao. On srcu mom blagoslov je, zato uvijek slava Isusu. Putem svojim vodi nas i daje nam milostvu. Pjevam stog, stoga uvijek ja, najljepše imenu tom. Ne pjesme do neba lete, jedan život daje Krist. Pjevajmo, braćo, sestre, učenici moji, u najljepšem imenu tom. Ne pjesme do neba orete, jer nama život daje Krist. Marine, ula cure, ula cure, ula cure, ula cure, ula cure. Ima čare, ima, ima ti.
zađi u prirodni svijet, ljeta je krasno, tuda je svijet, sve mili Božji dani, i zađi srce u taj raj, gledaj zvijem se uzivaj, i Bogu pjesnje pjevaj. Neko uzer besko sija kut, pogledaj okom bilo kut, i život ti se sladi, u lugu lipa javo slen, u baci ruža krini neven, na brijegu ima grad, a tamo za brijega visoka, tu je se dugor potaka, niste mu kusu skrate, za brijega brzo protiće, livadom tiho otiće, a stado mirno paše, u kuti dalje hod, gdje njive nose Boga trod, na klasi su marudi, jer nije zaludio rad, i raduje se stari mlad, i širi nam se srce, a kada je tako, mislim ja, blago slobodni divom sja, u ovom zemaljskom raju, to sve te sprema, dragi Bog, to sve u svome zlatnom gradu. O braćo, učenici moji, braćo, sestre, tu na svijetu, koje zagrijava svijet i Božji plan, vi koji Boga ljubite, braće i sestre, gdje su vam? Za su samo za vas stvoreni nebo, zemlja, sunce tam, za samo vi ste tu na tom svijetu, braće i sestre, gdje su vam? Ja za sve što su zabludjeli na križu, raspet bio sam, zar ste se samo vi spasili, braća i sestre, gdje su vam? Ja sam za mnoge podnosio muke, trnje, ruk i sram, zar samo vas sam iskupio, braća i sestre, gdje su vam? A gdje je svijet za koji stradam, i danas još slikovan sam, zar samo vi ste došli rado, braća i sestre, gdje su vam? Vi što idete u Golgotu, pjevajući o spasenju sam, za vas sam zaspjet u životu, braće i sestre, gdje su vam? Amina. Dokle ću zbog vas tuđe listi, tražeći izgubljene san, da ćete se samo vi sretni biti, braća i sestre, gdje su vam? Na nebu ima mjesta dosta, i krune zlatne daću vam, za tako malo vjernih oca, braće i sestre, gdje su vam? Ja i nekoliko milijuna mojih učenika, braća i sestara, širimo po svijetu treću anđelsku vijest. Isus na Golgotu poziva da dođemo. Isus sve nas uskoro u zlatni grad odveće. Iz svih naroda tog svijeta dolaze izabrani, vjerno se dozazivaju na poziv milosti. Slava Bogu, sretno ćemo svi naše zlatno gradu Krista gledati. Slava, aleluja, približava se čas, kad nas na oblacima u nebo povede Isus kralj. Samo grijeha biti neće, smrti niti žalosti, sam Bog će sada s naših lica tuže obrisati. Jedno veselje će biti u zlatnom gradu nebeskom, karte i palme i krune poklonite na Isus kralj. Uzdisanja neće biti u zlatnom gradu nebeskom, nitko mir nebetiti neće u zlatnom gradu Kristovom. Vječna pjesma će se oliti, ko moćni valovi, Isusu za slava koji nas izbavi. Dušo što živiš bez nade, tebe sad zove Bog, u Kristu traži spasenje, bježi iz svijeta zlog. Vječno veselja i slava, vidjeti i darovi, dvojčo u Kristu sada, da te blagoslovi. Mama,
mnogo svijeta trpimo, prijeti nam silono već, jer od pijanstva bježimo, držimo Božju zakon i Božju riječ. Nećemo ostaviti Krista, niste se bojati zlog, jer znamo da svakog časa sve vjerne čuva Bog. Ovdje i brate, sestro, jer ne smije se spavat na stradi, budi na stradi svoj. Sa hrabrosti se trudimo, Isus je s nama uvijek, vragu otpor pružamo, jer držimo Božju riječ. Vjerni stražar se ne boji, sile sotonske nikad, odlučno na stradu, na stradi stoji, budno svako. Gle, u tuđem svijetu tam, Babilonu zlom, bori se Daniel sam, ali je vjeran Bogu svom. To Daniel služi ti, Bogu svaki dan, utješko bi ne boj se, već je doći za Božan. Hrano pođi u te skoči, Bog je Božaći, brži se to Daniel, nemoj plati bi, ne stidi se ako ti, uteć se to ti sam, već misli na Daniela, u Babilonu sam. Toj Danielom hrabro ti, odupri se zlom, pa ćeš i ti zjevati, u zlatnom gradu nebeskom. Kad se podignu nevolje i najjači kad prijete, da sklanjam se najbolje po sjenku Božje ruke. Bog me štiti, Bog me štiti, kad najveći boj izbije se. Bog me štiti, Bog me štiti, sjenko svoje ruke sad. Kada bi ja da liječi duša, znam da Bog dobro želi mi, jer me o nevoljom kuša i vodi me bliže k sebi. Kad me svijet familiji zove, prijeti duši luka vrag, sad mi radost snage nove, pruža moj Isus blag. Neka buči bura jaka, i nek strah zadaje mi, Isus njem, pomoj svaka, on će mene zaštiti. Neka buči bura jaka, i nek strah zadaje mi, Isus njem, pomoj svaka, on će mene zaštiti. O Isuse naš, sili pobjedniče u svim teškoćama, borbama i bitkama. Ništa sam bez tebe, Isuse. Dok tebi molim se, sačuvaj me ti od grijeha i od svijeta. Vrag čini sve, Hriste, samo da me odvoji od tebe. Od njega sačuvaj me, da vjeran tebi ostanem i vječno da te slavim, o Isuse. Naprijed, braćo, sestre, složno, vršte poziv svoj, jeste svog Krista, stupajte u boj, stupajte u boj. Boži sin nas vodi protiv sila zlog, naprijed stovite skoči, svi za Krista svoj. Naprijed, Božja vojsko, vršte poziv svoj, jedeći svog Krista, stupajte u boj. Gle, pred nama slabim, bježi vrag, i sam vrag bježi, jer je s nama Bog. Zato hrabro naprijed, podignite glas, pjesma ne odlanja, jer je s nama Isus kraj. Usred ovog svijeta, gdje se širi laž, baš to silna vojska, stoji narod naš. Čvrst u Božoj sili, ni ne razdružim. Vjeran u svom zvanju, vada hrabar živ. Sve u svijetu pada,
i sve gubi nad, a mi Boži hram stojimo ko grad. Nisma sila pakla, neće srušit nas, jer svoj narod čuva, čuva, čuva Isus grad. Sve u svijetu pada i sve gubi nad, a mi Boži narod stojimo ko grad. Nisma sila pakla, neće srušit nas, jer sve nas čuva, čuva Isus grad. Bože dragi, u tvom hramu ja i mojih milijun učenik i nekoliko milijuna učenika, braće i sestara, te molimo, živo vodo nas napoji i izliječi bolesne i okrijepi umorne i naslijeći riječi svojoj, jer si ti Bog i spasi nas. Ti naslijeći riječi svojoj, daj da budem sluga tvoj. Daj mi silu duha novog, da ti djelam pjesmu novu, novi život pokloni mi, život mir i blagoslov. Još se uvijek čuje glas, koji se poziva Isus kraj, sa Golgote čuje se. Dođi bolesti i grešnice, dođi dušo Kristu, primi vjeru čistu, dok ti milost nudi, nadu ti ne gubi. Kroz Golgote ćemo mi vječni život dobiti, samo toga sluša rad, ući će u zlatni grad. O Isuse naš blagi, milosti nam ti budi, oprosti nam grijehe sve, izliječi nam bolesti i ti nam ne sudi. Slava tebi Isuse, za nas Bože jaganče, što za nas i žrtvovan na križu Golgote. Mome najvećem učitelju Isusu ja pokoran, bit ću sluga pokoran. Krist je za me put otvoren, što me vodi u zlatni grad. Mome najvećem učitelju Isusu ja pokoran, bit ću sluga do kraja. Ti si Kriste moj učitelj, što me vodi u zlatni grad. Ti si Kriste moj učitelj, što mi pruža mudrosti. O svi bolesti zala izlječitelj, po velikoj milosti. Ti si Kriste moj učitelj, što mi pruža mudrosti. O svih bolesti i zala izlječitelj, po velikoj milosti. Podari mi duha svetog i božansku ljubav ti, da ja ljubim braću, sestre, i da tebi se predam sam. Podari mi duha silu i božansku ljubav, da ja ljubim braću, sestre milu, i tebi se predam sam. U danima iskušenja ti mi budi spasitelj, daj mi tvoja otkrivenja, budi mi izbavitelj. U danima iskušenja ti mi budi spasitelj, daj mi tvoja otkrivenja, budi mi izbavitelj. Daj mi tvoju mudrost jaku i razuma u svjetlosti, da istinu tvoju svaku mogu jako poznati. Daj mi tvoju mudrost jaku i razuma u svjetlosti, da istinu tvoju svaku mogu jasno poznati. Podari mi vjeru jaku i slobodu do kraja, uslijesi molbu svaku, vodi me do zlatni grad. Karine vale, vile karine, vile pale, vile male, karine karčan, jale gale, ala gale, vile, ala mala, vile male, vile dvile, vore karine, vile dvile, vile karine, karine. Očujte sad, braćo i sestro,
U zlatni grad se spremaj se, ostavite svijet, ne oklijevaj se. Zadnji su časevi, zadnji je čas, na putu sad treba pot, na puta treba pot, jer valja stići dok nije došla tamna noć. Put naš je tegoban, tjesan, trnovit, ali na kraju Bog će nas nagradit. U zlatni grad, Isus nas poveće nas i vrata zlatnog grada otvorite nam. Zatim će kazati, braći i sestrima, vjernima svim, uđite vjerni, jer to je sad vaš zlatni grad. Šta će se zlatni gradom ti, pjesma da zaori, slava Isusu koji nas izbavi. Malu, malu, marine, na tire, Hriste moj umro si, za me ti na Golgoti, na križu dao život si svoj, sad si podnio ti ruganje i sav bol, samo za mene iz ljubavi Hriste moj. Dolazim tebi Isuse sada, predajem ti se sav, služću radosti Hriste moj, tvoju volju ću tvoriti, Bože moj, samo za tebe ću živjeti. Ime ti slavno je, njime spašava sad, riječi sve su tvoje blažene, uskoro vidjet ću tebe u zlatnom gradu nebeskom. Matila ti je, Marina. Kad je Isus djete bio, od 12 godina, volio je zemlju svoju, punu Božih milina. Želio je onda vidi, gdje će ga razapeti, gdje će u smrtnim mukama svoj narod otkupiti. Kad je stigao u hram Boži, on pristupi službi toj. Kad je mati primijetila da on ne ide za njima, tri dana ga je tražila sa strahom pod znancima. No ne sjeti se gdje je njega, bezbrižno ostavila i da njemu treba biti u hramu svoga Boga. O stražaru zvoni moćno, opomeni svakoga, jer vrijeme je da Isus dođe u sili svoga kraljestva. Gor visoko iznad planina, gdje trepće zvijezde kroz tamnu noć, otuda ja čekam Božje sina, koji je jednom obećao doći. Ustani sada svjetlice, brate, sestro, i prebudite iz grešnog sna, jer mrak pokriva milione i svjetlost Božja nek obasja vas. Mrak već pokriva zemlju i more, strašno je neznanje u svijetu svud. Ti oči svoje podigni gore, Isus kraj slave, dolazi gle. Eno ga ide na oblacima, vrti i trepti zemlja sva, okružen je sa anđelima, da svakom platu po dijelu da. Zvonima će mrtve iz groba da uskrsne, radost na radost jednom narodu svom. Isuse, tko će pred tobom postati, tko se raduje dolasku svom. Iz grobova će Isus za mrtve, sa zvonima uskrsne, na radost jednom narodu svom. Isuse, tko će pred tobom ostati, tko se raduje kralju, dolazi svom. Lete misli u daljine, tamo u nebeski zlatni grad, u te prekrasne visine, gdje je vječina zavičaj. Tamo drugim dan u noću, želiš ti tu svoj zlatni grad, dok mu pjesmu pjeva koću, u zlatnom gradu Hristovom. Tu na zemlji vlada tuga, bolest svakog ti si znaj,
Tu ne ljubi prijatelj prijatelja, tu se čuje uzdisaj. Gore sreća vječnost vlada, svijeće nikad ne vede, u dvorima zlatnog grada, ima mjesta za mene. Gore svijeće vječno vlada, sreća vječno vlada, svijeće nikad ne vede, u dvorima zlatnog grada, ima mjesta za mene. Tamo živa rijeka teče, svi se pjevaju dan i noć, tu se sijaju veće, samo duša želi poć. Zato često Boga molim, da me uzme sebi sad, ovdje svoju koću samo neću, u nebeski zlatni grad.